Pa evo, došli smo ovdje večeras. Susret se i popit kavu sa najistaknutijim sportašima ovoga grada. Njih skoro 900 koji su došli dati podršku gradonačelniku Zagreba za funkciju gradonačelnika Hrvatske, odnosno za novog hrvatskog premijera. To meni puno znači jer taj sportski duh, entuzijazam, rezultati, znoj, trud, rad kojim oni ostvaruju svoje rezultate mogu biti uzor svima, pa i gradonačelniku Zagreba trenutno. Hvala i na tome od srca, hvala i na rezultatima koji postižu, hvala na promociji Hrvatske koji oni postižu za to. I moram reći da su oni napravili veću promociju Hrvatske nego svi mi skupa, jedno 20 puta veću promociju nego svi javni ljudi u Hrvatskoj na čelu sa gradonačelnikom Zagreba. Obišao sam pola svijeta i cijelu Europu i napravio nešto u ovom gradu i ovoj zemlji. Želim samo im prisegnuti ovdje ispred košarkaškog Mozarta, na trgu košarkaškog Mozarta Dražena Petrovića, koji je bio sinonim rada, uspjeha, talenta i realizacije rezultata, da ću istim radom, istim žarom, istim marom taj posao raditi, isti standard i brigu o hrvatskim sportašima na razini Hrvatske, kao što to radim 16,5 godina u gradu Zagrebu. Sretan sam i ponosan i znam da ću polučiti pravi rezultat, jer to razumiju i unaprijed vide i sportaši koji znaju kako je teško postići rezultat bez obzira o kojem sportu se radi. I zato hvalim od srca i vidimo se 12. ponovo na proslavi na istom ili sličnom mjestu kada ćemo pobijediti za sve ljude u Hrvatskoj, a ne samo za sebe kao što to rade ovi 21 godine. Hvala vam još jednom od srca i živimo.